Ante Bubalo, Dučnović i Mokro, 2-0. Predsjednika Športskog saveza općine Široki Brijeg, gospodina Predraga Naletevića, da svom imenjaku i prezimenjaku rođaku uruči prigodno priznanje. Stanko Bubalo, Turčnović i Mokro, 4-1. Thank you.
Kraj susreta Tučnovići Mokro 4-1. U sljedećem susretu sastaju se Knežpolje Uzarići. Dalibor Kožul, Knežpolje Uzarići 0-1. Marko Soldo, Knežpolje Uzarići 2-1. Marko Soldo, Knežpolje Uzarići 3-1.